Navijanje za Hajduk odavno je prešlo granice Splita i Dalmacije, pa su tako Duvnjaci imali priliku u svom gradu učlaniti se ili produljiti članstvo u voljenom klubu. A ja sam tu da se učlanim u Hajduk i da budem dio jedne velike priče i velike obitelji. Što je to tako posebno u Hajduku? Zašto Hajduk? Pa jednostavno ima neku drugačiju energiju koju niko drugi nema i svi smo povezani. I taj osjećaj kad dođeš na pun poljud, kad pjevaš zajedno sa svima, to je jednostavno posebno. Puno previše, evo, ne mereš reda dočeka da se učlaniš, ali dobro, vridi, isplati se. Pa sigurno da je lijepo biti u našem Tomislavgradu, posebno ovo društvo prijatelja Hajduk. Tako da stvarno, puno je ljudi, velika je gužva i sigurno lijepo osjećaj vidjeti toliko ljudi da je došlo podržati Hajduke u članice. Društvo prijatelja Hajduka u Tomislavgradu djeluje već 3 godine. DPH Tomislavgrad postoji 3 godine. Imali smo neke probleme, ranije smo to trebali napraviti udrugu, ali imali smo neke stvari koje kočile su nas neke institucije, tako da smo to zadnje 3 godine uspjeli riješiti. DPH Tomislavgrad prošlu godinu imao 528 članova, ove godine nadamo se da ćemo oboriti rekord, dobro smo krenuli jutros i to je to. Pa vidite ovako, u Tomislavgradu od 2014. godine svake godine imamo učlanjivanje, a datum 2.1. je već 3. godinu i to smo odredili da to bude kao tradicionalno sutra dan nove godine. I samim tim smo među prvima koji pravimo učlanjenje u Hajduk. Bez volontera ne ide ništa, a to nam potvrđuje i Veronika, volonterka koja sudjeluje na gotovo svim učlanjivanjima u Hercegovini. No kaže kako su joj Duvnjaci posebno prirasli srcu. Pa Hajduk, samo Hajduk. Velik broj volontera i je zbog Hajduka, nas isto ima masu i svi ovi ljudi su tu zbog Hajduka. Godinama zapravo i ka rezultat, mislim ni sad još nismo titulu osvojili, ali hoćemo, ali i ovih godina prije kad smo bili dosta loši i dosta zaostajali, bilo je isto ludilo, ali sad je tek ono, sad ne možemo živjeti od članova. A tako je to sve, znači svi ti članovi Hajduka moraju biti preko udruge Naš Hajduk, odnosno ili društva prijatelja Hajduka. Ali da, to sve te novce od članarina idu Hajduku, jel? Pa to je identitet. Ali mislim od benefit ovako, ako mislite materijalno nešto slično, pa neki popusti, ne znam, članovi imaju pravo prvokupa, ulaznica i slično. Postoji, to jest ne znam jer sad to još uvijek postoji, ona aplikacija Hajduk Loyalty Club. Ali sama po sebi članska iskaznica u novčaniku je važnije od osobne. Pa ja se svugdje u Hercegovini osjećam lijepo jer su domaćini baš dobre, ali Dublju mi je nekako najdraže. Najdraže mi je doći ovdje kod njih na terensku. A zašto je to tako? A ne znam, zato jer su svi dobre. Ljubav prema Hajduku zajedničko je svima koji su se bez obzira na hladnoću okupili ispred kulturno-informativnog centra. Ističu i najdraže uspomene koje su s Hajdukom doživjeli. Ma kako je to pitanje? Otkud mene? Pa ja ne znam, cijeli život sve žive sportove prati, na nekako mi je Hajduk. Pokraj 3 vrata samo ja sam po Hajduku, tako da i bez utakmica ne znam, ne mogu. To mi je ispušni ventil. Pa jednostavno je to, Hajduk se živi, s Hajdukom se rađaš i umireš i jednostavno Hajduk nam je u krvi i to je to. Jednostavno ta neka atmosfera, događaj, kada dođeš na stadion, vidiš svu tu publiku, sve te navijače, jednostavno neki neopisiv osjećaj ljubav prema Hajduku. Najdraža uspomena je možda korteo navijača kad je išao od kluba navijača do poljuda prije utakmice sa Villarrealom. To je bilo baš posebno i moćno i puno ljudi i sve nas veže ljubav ista. Pa, vjerovat, moja prva utakmica na poljudu 2012. je Hajduk protiv Intera iz Milana. Koliko si imao godina? 9. Pa to je možda kad sam dite bio, kad sam prvi put došao na poljud. Tu sam se zaljubio u sve to i tako je to i dan danas. Mene nikad niko nije baš vodio na Hajduka. Ko što sam rekla, jedino žensko dite u obitelji s 3 brata. Počela sam ići sama u srednjoj školi i otad mogu na prste jedne ruke pobrojati koliko sam utakmica propustila, ali nešto, mislim ja se sad ne sjećam, nisam stvarno prije išla, ono ko mala sam uvijek to gledala po televiziji, tila sam, me niko nije tija voditi. I najdraža utakmica na kojoj si bila? Uf, svaka, ne znam, stvarno ne znam, svaka mi je draga.
Pravo prvokupa ulaznice jedan je od benefita koje nosi članska iskaznica, no kako su nam mnogi potvrdili, biti član i navijač Hajduka posebna je čast, bez obzira na uspjeh i rezultate kluba. Oni koje smo danas sreli uz Hajduk su uvijek.